težinu. Ovo je težina s ispita. Dakle, ovo je težina kakvu na ispitu možete dobiti i redovito se očekuje da ovo znate riješiti. Dakle, ovo tu. Domenu jednostavno, postoje jednostavno ovdje. Domena, nazivnik ne smije biti nula, nazivnik x na kvadrat minus 1, x na kvadrat minus 1 je nula za x jednako 1 i minus 1. Dakle, ovdje će biti domena funkcije f od minus beskonačno do minus 1, unija od minus 1 do 1, unija od 1 do plus beskonačno. To je domena. Što je sljedeće nakon domene? Nakon domena idu globalna svojstva, ispitivanje limesa. Limesa ispitujemo u svim ovim rubovima domene. Jesmo već ovu funkciju gledali, pogledajte tamo globalna svojstva funkcije. Provjerite smo ovoj funkciji tražili. Globalna svojstva. Meni se čim da jesmo. Globalna svojstva funkcije. Koja je strana? Strana 57. I ono što smo dobili tamo sa slike, ovako imali smo asimptote. Skicirajte onu tamo sliku. Mislim da je ovako izgledalo. Tu ide gore. Tu ide dolje, znači. Tu ide dolje. Tu ide gore. I horizontalna asimptota je 1. Ovdje sam nacrtao sve horizontalne i vertikalne asimptote. To je ucrtano. Neograničeno očito, dakle nemamo globalnih ekstrema. Pogledajmo gdje je ova funkcija jednaka nuli. Ova funkcija je jednaka nuli, dakle nul točke. Kad x na kvadrat plus 1 je jednako nula. X na kvadrat plus 1 je jednako nuli. Uvrstimo u kvadratnu jednadžbu i dobijemo nikada. Nema nul točaka. Zato što smo dobili x1, 2 je jednako minus b, dakle 0 plus minus drugi korijen od b na kvadrat 0 minus 4 puta a puta c, dakle korijen od minus 4 kroz 2. Dakle, ovo tu nije izrazio prava. Gdje se sječe y sječe za parametar 0, pa f od 0 je minus 1, dakle, ovdje je minus 1, tu prolazi y osi, tu sječe y osi. Trebaju mi derivacije, f derivirano od x. Po formuli za derivaciju kocijenta x na kvadrat plus 1. Ovo smo ovo derivirali već. Pogledajte malo prije, tamo smo nekako ovako slično derivirali. Na 65. strani. Odlično, kolega. Koliko je ispalo? Minus 4x. Ok, tako. I drugu derivaciju nismo tražili, čini mi se. A trebat ćemo i drugu naći. X na kvadrat minus 1 na četvrtu. Prvi derivirano, dakle brojnik deriviran, minus 4. X na kvadrat minus 1 na kvadrat. Minus i minus ćemo da plus 4. X puta 2, x na kvadrat minus 1 puta 2x. Ovo je 2x zbog toga što je derivacija od x na kvadrat minus 1, 2x. Da vidimo. Imamo x na kvadrat minus 1 u svakom od pribrojnika, u brojniku i nazivniku. X na kvadrat minus 1 tu. Ovdje je kvadrat pa skratim 1 i ovdje je 4 put pa ćemo ostati 3 put. Vidite, mogu kratiti isti faktor ako se pojavljaju u svakom pribrojniku. I u brojniku i u nazivniku. Sad sam našao
x na kvadrat minus 1 u svakom pribrojniku i u brojniku i u nazivniku i svugdje ga sad mogu skratiti. To znači da ga u brojniku mogu izlučiti kao zajednički faktor i u nazivniku izlučiti kao zajednički faktor. Taj zajednički faktor x na kvadrat minus 1. Sad sam svugdje skratio. Tako da sam mi je preostao minus 4x na kvadrat plus 4. 2 puta 2 je 4x, dakle plus 16x na kvadrat. Kroz x na kvadrat minus 1 na treću, ako sam ja podobio. Preostalo je 12x na kvadrat plus 4 kroz x na kvadrat minus 1 na treću. Samo ako moguće da sam pogriješio, pa je samostalno to radite, da možete provjeriti. Dalje, tražimo kritične točke. Kritične točke su kad je prva derivacija nije definirana, a prva derivacija nije definirana u istom slučaju kad je funkcija nije definirana. Dakle, te točke nisu u domeni, pa mi to sigurno neće biti kritične točke. Još dalje, kad je derivacija jednaka nuli. Derivacija jednaka nuli kad je derivacija razlomak, pogledajte, to je jednako nuli za x jednako nuli. Kad je brojnik jednak nuli. To je kad je minus 4 jednak nuli, a to je kad je x jednak nuli. Kad je minus 4x jednak nuli, a to je kad je x jednak nuli. Da jedino kad je brojnik jednak nuli, je funkcija, je derivacija, je funkcija, je razlomak jednak nuli. Dobro. Sad ćemo tražiti predznak prve derivacije, dakle gdje raste funkcija, gdje pada. Uvrstit ćemo u derivaciju po jednu točku od svakog intervala, a intervale gledam između rubova domene i još u te točke u kojoj su mi rubovi tih intervala uvrstim i nul točke, dakle ovu nulu. Dakle, minus beskonačno, minus 1, nula, 1 i plus beskonačno. Minus beskonačno minus 1. 1 i beskonačno su rubovi domene. A 0 sam uvrstio jer je 0 točka prve derivacije. Dobro. I sad uvrstim nekakve vrijednosti. Ovdje minus 2. Minus jedna polovina i dva. Računam u minus dvici prvu derivaciju. Uvrstim minus dva. Pa će biti minus četiri puta minus dva je osam i dodam nešto na kvadrat. To je sve skupa pozitivno. Onda u minus jedna polovina. Gore će biti minus puta minus pozitivno, dolje uvijek pozitivno jer je kvadrat. U jednoj polovini će biti negativno i u dvici će biti negativno. Dakle, zaključujemo funkciji da ovdje raste, ovdje raste, ovdje pada i ovdje pada. Još samo da zaključim o zakrivljenosti. Zanima me kad je druga derivacija jednaka nuli. Ovo je tu razlomak, bit će jednak nuli kad je brojnik jednak nula. Dakle, za 12x na kvadrat plus 4 jednako je nula. I kad uvrstimo x1, 2, jednako je tako dalje, dobijemo nema rješenja. Dakle, predznak druge derivacije ću ispitivati na intervalima koji su određeni samo rubovima domene. Minus beskonačno, minus 1, 1 i plus beskonačno. Drugu derivaciju gledam u točkama minus 2, 0 i 2. U nuli imam 12 plus 4, dolje je minus 1 na treću.
To je negativno. U minus 2 gore je uvijek pozitivno, dolje je minus 2 na kvadrat je 4, minus 1, 4 minus 1 je 3, na treću to je pozitivno. I u dvici gore pozitivno, dolje 4, minus 1 opet pozitivno. Sad zaključujemo zakrivljenosti funkcije x. Pozitivna zakrivljenost ovako, negativna zakrivljenost i pozitivna zakrivljenost. Dalje crtam graf na osnovu svega ovog što imam. Ovdje sasvim lijevo, sve do minus 1. Znači, tu do minus 1. Funkcija raste. To vam piše ovdje. Funkcija raste do minus 1. I zakrivljena je suprotno od smjera kretanja na satu, dakle ovako. Ovdje između 0 i 1 raste do 0, onda pada. S obzirom da raste do 0, imamo u nuli lokalni maksimum. Vidite, raste pa pada, dakle promijenio se predznak derivacije, odnosno promijenio se rast u pad u nuli. Dakle, to će biti lokalni maksimum. Zakrivljenost je negativna, dakle funkcija je konkavna. Znači, tu ovako zakon da ovdje rastem, dalje pada. I s desne strane funkcija pada, desno od 1, i zakrivljena je pozitivno, dakle konveksna funkcija. Mi smo dobili za ovu istu funkciju tamo na strani, kao što je kolega rekao, 57. da je funkcija parna. Znači, dobro, funkcija parna, pogledajte ovdje, zrcali se s lijeva i desna oko y osi. Doista je parna. Ovo je jedan standardni tip kakav se rješava na ispitu. Dakle, ovo je jedan standardni tip. Imate takvi za vježbu. Ja sam vam stavio ovakvi za vježbu, bar 1-2.